Planiranom trasom autoputa od Banja Luke prema Prijedoru ugroženo je preko 100 objekata, od čega 60% pomoćnih, mada učesnici današnje javne rasprave o spornim parcelama tvrde da je mnogo više ugroženih objekata, čak 300, i da nadležni treba da razmotre primjedbe koje su se danas čule. Na čemu insistiraju zapravo mještani 5 mjesnih zajednica koje su obuhvaćene planiranom trasom? Razgovaramo sa njihovim predstavnikom, gospodinom Seadom Čirkinom. Gospodine Čirkinu, na čemu insistiraju mještani mjesnih zajednica koje vi predstavljate? Pa dvije stvari su ključne. Prvo, neophodno izmještanje trase. Evidentno je da trasa može ići ovim područjem, izmještena za 300, 500 metara ili kilometar. I drugo, resurs zemljišta, zaštite ovog najznačajnijeg resursa za ovo područje. Ovdje existiraju velike farme, značajni proizvođači mlijeka, značajni voćari. Dakle, mora se i tekako uvažiti interes poljoprivrednih proizvodnje kao ključnog resursa. Koje mjesne zajednice predstavljate i koliko će kuća biti porušeno eventualno ukoliko budu usvojene ove planirane trase? Područje Kozarac čini 5 mjesnih zajednica: Kevljani, Kamčani, Kozarac, Kozarča i Trnopolje. I osim Kevljana, koji su indirektno obuhvaćeni ovom trasom, sve ostale trpe značajne posljedice. Ovdje se prije svega radi o naseljenim mjestima Hrnić, koji je epicentar problema, jer naseljeno mjesto je na neki način podijeljeno na dva dijela sa eventualnom trasom. I oba dvije petlje, dakle i ulazna i izlazna petlja, su na ovim područjima. Ovdje je jedan podatak koji apsolutno nije prihvatljiv, da se ruši 40 kuća, 50 kuća, da su one ugrožene. Šta sa drugih 100 koje su na 20 metara od planirane trase autoputa? Smatramo da su sve one itekako ugrožene. Neke kuće su nove, neke još neizgrađene, neke su u fazi gradnje. Dakle, naprosto ovo isključivo povratničko područje će trpiti još jedan udar i mislim da ovo ne prihvati ovo. Na ovoj javnoj raspravi čuli smo primjedbe i domicilnog stanovništva. Dakle, nisu samo ugrožene povratničke porodice. Pa naravno, ovdje imamo recimo područje Ivanjske, koje je također povratničko područje naseljeno Hrvatima, gdje je u pripremi ekološka proizvodnja, gdje se zemljište priprema 20 godina za ekološku proizvodnju i sad sve to treba izbrisati. Isto tako, domicilno stanovništvo sve do Prijedora je nezadovoljno, uglavnom nezadovoljno ovakvom trasom, ovakvim izborom trase, čak primjer bilo do toga da autoput ne treba, međutim to je tema za neku drugu debatu. Da li imate neku povratnu informaciju od nadležnih, da li će uvažiti vaše primjedbe s obzirom na to da ste rekli da nećete odustati od svojih zahtjeva? Pa primjedbe se još uvijek mogu dostavljati, dakle i sutrašnji dan je moguće dostavljati primjedbe, dostavljaju se online, dakle naše građane koji žive u europskim zemljama i preko okeanskim zemljama dostavljaju primjedbe. Ono što je izvjesno i što sam ja potencirao, građani neće odustati od svojih primjedbi, neće odustati od svojih zahtjeva i volju građana nije moguće promijeniti na ovakav način. Ono što je moguće promijeniti uz malo dobre volje, moguće je promijeniti trasu puta. Hvala vam što ste govorili za BHT1. Bio je ovo predstavnik 5 mjesnih zajednica koje su obuhvaćene planiranom trasom autoputa Banja Luka-Prijedor, gospodin Sead Čirkin.